dražestan ruralan kraj smjestio se podno Žumberačkog gorja uz tirkizne obale rijeke Kupe. S nešto više od 1000 stanovnika, općina Kamanje idealan je spoj tradicije, netaknute prirode i mirnog ruralnog života, nudeći svojim posjetiteljima pregršt sadržaja za opuštanje i rekreaciju. Ovaj je zeleni kraj svoje ime dobio po kamenju, koje se prostire po njegovim livadama zahvaljujući krškom reljefu. Kroz Kamanje protiče rijeka Kupa, bogata ribom i urešena starim mlinicama, razasutim po obali. Povijest Kamanja seže u daleku prošlost, na što ukazuju i brojna arheološka istraživanja u blizini špilje Vrlovke, koja je nedavno otvorena za posjetitelje. Špilja Vrlovka važan je geomorfološki fenomen i spomenik prirode. Ovaj speleološki objekt, dugačak 315 metara, ispunjen je sigama od impresivnih stropnih stalaktita do kompleksnih stalagmita na špiljskom tlu. Osim siga, Vrlovka je i stalni dom nekoliko vrsta šišmiša. Ali i pored svojih prirodnih ljepota, špilja je poznata i kao arheološko nalazište. U Vrlovci su pronađeni brojni nalazi od ranokršćanskih predmeta pa sve do kasnog kamenog doba, koji ukazuju da se špilja nekada koristila u obredne svrhe. Ostaci lenđelske i lasinske kulture iz neolitika koji su pronađeni duž rijeke Kupe govore o drevnim počecima naselja Kamanje, a arheološki nalaz iz Vrlovke, malena bočica s ukrasnim urezima, postala je i zaštitni znak općine. Centar Kamanja prepoznatljiv je po župnoj crkvi imena Marijinog. Crkva je sagrađena u neoromaničkom i neogotičkom stilu i već u više od 2 stoljeća dovodi veliki broj hodočasnika na tradicionalno proštenje. Nedaleko centra Kamanja, iznad sela Reštova, uzdiže se kapela Svetog Filipa s prekrasnim pogledom na Kupu i Žumberačko gorje. Crkvica čuva vrijednu baroknu baštinu, među kojima su i bočni oltari iz 17. stoljeća. Ova bogata zemlja obiluje čistom vodom, gustim šumama, plodnim poljima i bogatim vinogradima, a stare drvene kuće s tradicionalnim gankom upotpunjuju doživljaj ovog romantičnog kraja. A kad dođe vrijeme za opuštanje, Kamanje svojim posjetiteljima nudi pregršt zabave i rekreacije. Zelena prostranstva privlače brojne izletnike na šetnju, trčanje, biciklizam i planinarenje, a na planinarskoj stazi od Vrlovke do Vodenice mogu se pronaći i mnogi entuzijasti u slobodnom penjanju. Brojna kupališta, još uvijek čiste, svježe i bistre rijeke Kupe, mnogima će ponuditi osvježenje u vrućim ljetnim danima. A one pustolovnijeg duha privući će rafting na Kupi, koji svake godine posjećuje sve više veslača. Festival Dana Kamanja okuplja brojne mještane i turiste, a uz biciklijadu, nordijske hodače, predstave za najmlađe roštiljadu i utrku do Kran, ova tradicionalna trodnevna proslava potraje do kasno u noć. Prirodne ljepote, domaća kuhinja i uvijek raspoloženi domaćini čine Kamanje romantičnim mjestom za izlet, rustikalan odmor i opušten život.